Trauma centar kao jedan od 8 društveno potrebnih i korisnih projekata humanitarno-karitativne organizacije Kruh Svetog Ante već 5. godinu provodi projekt Trauma u procesu pomirenja. Cilj je seminara, kako su kazali, edukacija psihologa, pedagoga, prosvjetnih i socijalnih djelatnika, medicinskih djelatnika, vjerskih službenika i studenata o osnovama traume i njezinom utjecaju na osobu, obitelj i društvo. Cilj ovog seminara je pružiti informacije, odnosno jednu kvalitetnu edukaciju stručnjacima i profesionalcima koji se bave u svom radu s ljudima i koji se svakodnevno susreću s ljudima i sa teškim životnim pričama, ponuditi informacije o traumi i o utjecaju traume na pojedinca i na lokalnu sredinu, ali na naše društvo u cjelini. Ovdje smo sada u Kiseljaku, imamo 20 učesnika koji dolaze pretežno iz škola, to su nastavnici, profesori, pedagozi, socijalni radnici, imamo i medicinskog osoblja iz Doma zdravlja, tako da ćemo njima sad pružiti kvalitetne informacije, najprije kako nenasilno komunicirati, što je izuzetno bitno u našem radu, što je to trauma, koje posljedice ostavlja na nas ukoliko je doživimo i kako je prevazići, a na koncu kako se sačuvati od ovog jednog profesionalnog sagorijevanja i od stresa s kojim se svaki dan u svom radu susrećemo. Nastavak ovog bazičnog seminara planiran je u 10. mjesecu kada bi se više govorilo o identitetu. Znate, vjerujemo da smo u proteklom periodu doživjeli jednu kumulativnu traumu, još onu ratnu traumu, a sad pogotovo u ovim zbivanjima proteklih dana koja se dešavaju u našu državu još jednu dodatnu traumu. Tako da vjerujem da će biti dosta posla za nas, ali isto tako za osobe koje su iz tih pomagačkih struka da dobiju kvalitetne, korisne informacije kako to na što lakši, što bolji, efikasniji, profesionalni način izaći u susret i odgovoriti zahtjevima svoga posla. Nakon godina provedbe projekta u mnogim gradovima BiH reakcije s terena su pozitivne. Prošle godine smo uradili jednu eksternu neovisnu evaluaciju našeg projekta. Jedna organizacija iz Sarajeva je prikupila sva naša izvješća, sve naše evaluacije, cjelokupan naš projekt i taj rad je evaluirala. Moram reći da je ta evaluacija pokazala potrebu i nužnost našeg projekta na području Bosne i Hercegovine. Je izjava jednog od učesnika iz Tuzle koji je rekao da je prošao proces pomirenja sa samim sobom. Što je ovako bilo izuzetno znakovito i značajno da i mi djelatnici, odnosno tim koji provodimo ove seminare, znamo da naš seminar ima jedan snažan utjecaj na pojedinca, ali isto tako na lokalnu sredinu. Ovdje moram naglasiti sada vezano za ove nemile događaje koje se dešavaju u našoj državi, da je trauma centar u suradnji sa Društvom psihologa Federacije BiH, evo već pokrenulo pružanje psihološke podrške trenutno na području Zenice, Begovog Hana, to radimo evo jučer i danas u koordinaciji sa kolegama iz Društva psihologa i nastavit ćemo vjerojatno taj projekt raditi kroz ovaj period, jer vjerujemo da će sad ljudi upravo doživjeti ovo jedno neočekivano traumatsko iskustvo i da će imati potrebe da se obrate nama, ali isto tako da mi dođemo njima i da im pokušamo pomoći. Predavači na seminaru bile su psihologinje Mirjana Ostojić i Dragana Mandić-Subotić, te voditelj projekta i teolog Davor Majstorović.